Okay. Ecco, allora. Sve vas skupa lijepo pozdravljam, zahvaljujem na vašem interesu. Doista riječ je o temi koja se tiče svih hrvatskih građana, svih nas, jer svi ćemo biti pacijenti u jednom trenutku. To je tema o kojoj se puno govori, tema koja pa muči sve zdravstvene sisteme svijeta, jer niko nema definitivni odgovor na problematiku lista čekanja, niti u jednom sustavu svi oni koji trebaju ne mogu u realnom vremenu, odnosno odmah dobiti određene bilo pretrage, bilo usluge. Međutim, ono čemu svjedočim, da se dugo govori u Republici Hrvatskoj o navedenoj temi, bio sam i pomoćnik ministra 2,5 godine, tada smo također govorili o tome, no kako epidemija nosi svoje i kako će, vjerujem, polučiti i niz negativnih posljedica u smislu pojave drugih bolesti i patoloških stanja koji su na neki način bili zanemareni. Mislimo da je s obzirom na tajming, odnosno ipak na neki način bolju epidemiološku situaciju, pravo vrijeme govoriti o listama čekanja. Međutim, ne govorimo i ne radimo o tome u ministarstvu za vrijeme moje administracije od jučer, govorimo točnije od 8. ili 9. mjeseca kada smo pokrenuli radnu skupinu i kada smo pokrenuli pilot projekt analize lista čekanja u svim zdravstvenim ustanovama, počevši sa najvećim. Vi znate sami da smo ovakve razgovore započeli pred mjesec i pol dana sa KBC-om Zagreb i KBC-om Sestre Milosrdnice kao najvećim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj i moram priznati da su rezultati iznenadili i mene. Dakle, postigli smo uređenje pitanja listi čekanja, postigli smo smanjenje broja dana na čekanje u pojedinim kategorijama, što je bio i cilj. Što znači da se može, međutim o tome se mora razgovarati i navedenu problematiku moramo aktivno rješavati. U tom kontekstu mislim da je ipak prevladala činjenica što se nalazimo u 21. stoljeću u doba informacijske tehnologije, gdje smo imali i do sada nekoliko različitih sustava koje se bave temom naručivanja, a to su vam e-naručivanje, e-liste čekanja, e-ponuda, jedinstveni kalendar naručivanja i u konačnici centralni upravljački sustav. Sve su to informatičke platforme koje su neovisno radile i ono što je moja ekipa napravila, objedinili su ih. Jednostavno smo tu složenu temu probali osvijetliti adekvatno. I polazimo tu od 4 parametra. Dakle, riječ je o materijalno-tehničkim uvjetima, riječ je nadalje o kadrovskim uvjetima, riječ je o organizaciji i riječ je o predviđenim potrebama hrvatskog građanstva. Kada razgolimo situaciju i dijagnosticiramo ova 4 elementa, onda imamo jasan način upravljanja listom čekanja. I upravo se nalazimo u toj fazi. Dakle, informatički sustavi su objedinjeni i mi vam danas možemo sagledati, prvo molim te papire, u svakoj zdravstvenoj ustanovi u Republici Hrvatskoj, na svakom radilištu takozvane heat mape. Dakle, to su vam mape. Bit će i tamo. Dakle, to su vam mape narudžbi za pojedine dijagnostičke pretrage, za pojedine zahvate i usluge. Dakle, tu se vidi u tijeku jednog dana, a možete imati istu takvu mapu, čini mi se da je tu, dakle, i za tjedan dana, koja ukazuje kakve su narudžbe po pojedinoj ustanovi, odnosno pojedinom radilištu, odnosno pojedinom liječniku. I nemojte me krivo shvatiti, mi doista ne želimo glumiti nekakvog nadzornika ili velikog brata koji će gledati koliko je ko radio. Stvari ponekad i nisu tako jednostavne za komparirati, međutim naš zadatak je optimalizirati organizacijski model za koga? Za naše građane. To je doista moj zadatak i shvatio sam ga jako ozbiljno. I stoga mi nemojte zamjeriti kad na svaku vašu dojavu o nekakvoj listi čekanja reagiram promptno, nastojeći saznati gdje se to desilo i kako. Ne zato da prozivam nekog, nego zato da detektiramo što u sustavu nije dobro. To smo i do sad radili sporadično, a sad smo nastojali uvesti jedan organiziran sustav nadzora i upravljanja
listama čekanja. Mislim da je to naš zadatak, poglavito u kontekstu nadolazećih problema koji su pred nama. Na taj način, informatički, dakle, možemo u svakom trenutku sagledati i plan pojedinih zdravstvenih ustanova, a i naši ravnatelji su tu, pa će vam i oni moći reći nešto na tu temu i realizaciju istog, zatim organizacijsku schemu transparentnog procesa, jer moram vam priznati da smo u 21. stoljeću. Dakle, mislim da je došlo vrijeme da svi skupa naše bilježnice i tekice za zapisivanje narudžbi stavimo sa strane. To je jedan model koji nije baš naročito transparentan, stoga je naš zadatak kao sustava učiniti ga transparentnim. A to se može informatizacijom. Stoga smo objedinili i do sad postojeće informatičke alate da ta narudžba bude transparentna, pa čak i u budućnosti da je omogućimo putem sustava e-građani, bilo putem mobilnih aplikacija ili portala zdravlja, ali nemojte me sad staviti u naslov, to je nešto što će tek zaživiti, radimo i na tom planu, pa ako ćete imati bilo kakve pitanja na tu temu možete postaviti našoj informatičkoj službi. U svakom slučaju cilj nam je smanjiti liste čekanja, učiniti ih transparentnih i optimalno iskoristiti kadrovski potencijal kao i materijalno-tehničke elemente. I vjerujte mi, kad uzmemo sve ove četiri grupe elemenata koji su tu bitni, onda ćemo lako moći sagledati na županijskoj, regionalnoj i nacionalnoj razini što i kako raditi dalje. Naime, ukoliko se ustanovi da ponegdje nedostaje neki magnet ili uređaj za magnetsku rezonancu ili za linearni akcelerator, naša stremljena će biti usmjerena u tom smjeru. Ako pak s druge strane neko od ravnatelja uvidi i javi da je kadrovski loš, da mu treba neki specijalist, radiolog, možemo i to rješavati. Kada je bilo riječ o listama čekanja za ove radiološke pretrage i magneti, sve te koje se puno čekaju, isto tako još tada sam, dakle pred skoro 10 mjeseci, govorio da postoje brojne stručne kuće koje u svijetu i u Hrvatskoj nude očitavanje nalaza na daljinu. To nije optimalni model. Međutim, ako me pitate da li nekom omogućiti raniju pretragu ili eventualno manju kvalitetu, to mnogi tvrde da nema smanjene kvalitete putem online očitavanja, ja nisam u dvojbi. Sve da smanjimo liste čekanja, da taj jedan neugodni osjećaj svih nas skupa koji ćemo sutra biti u prilici tražiti nekakvu zdravstvenu uslugu, smanjimo. Jer potpuno jasno da takva informacija da se na nekakve pretrage čeka nekoliko mjeseci, da ne velim i godinu dana, nekog može prestrašiti za svoje zdravstveno stanje i to je potpuno opravdano. Zato jesmo u 8. mjesecu krenuli sa ovim načinom rješavanja. Veseli me što prvi rezultati su vidljivi. Ono što je potpuno jasno, to sam rekao danas i ravnateljima, mi smo se danas sa njima, a bili su predstavnici KBC-a Split, KBC-a Rijeke, Kliničke bolnice Dubrava, Merkur i Opće bolnice Pula, danas smo se sastali prvi put. Ali isto tako, nakon određenih nepravilnosti koje smo uočili, želim da se sastanemo za mjesec i pol do dva, da vidimo rezultate. Tako da je to put kojim smo krenuli i vjerujem da ćemo istrajati na istom. Nemam čarobni štapić i potpuno je jasno da nećemo eliminirati u potpunosti liste čekanja, ali vjerujem da uređivanjem sustava, narudžbi, transparentnošću istih možemo znatno poboljšati, plus što radimo, a to je činjenica da nalazimo načina ne samo putem prioritetnog naručivanja, nego i nekih drugih modaliteta, na primjer onkološke uputnice, omogućiti našim najvulnerabilnijim skupinama da u čim kraćem vremenu zbave sve ono što je potrebno u zdravstvenom sustavu. No, da ne bih ja previše o svemu govorio, sad ću zamoliti svog državnog tajnika da kaže koju riječ, a mi vam ostali stojimo također na raspolaganju za daljnja pitanja. Hvala vam. Hvala gospodine ministre, dobar dan svima. Pa ja ću uvodno ponoviti ono što je ministar rekao, a to je da liste čekanja nisu problem od danas ili od jučer, liste čekanja su problem od kad postoje hrvatsko zdravstvo kao ovakvo, ali ne samo hrvatsko zdravstvo, liste čekanja su problem svim zdravstvenim sustavima u svijetu, što je razumljivo, svaki bolestan čovjek hoće
pretragu, hoće odgovor i hoće liječenje sada ili što ranije. Nažalost, tehnički resursi i ljudski kapaciteti su ograničeni i na nama je da pronađemo najrealniju mogućnost da svima potrebitima sve zdravstvene usluge budu pružene u maksimalno kratkom vremenskom roku. Kvalitetno i dugoročno rješenje ne može biti donešeno u jednom aktu, u jednom trenutku, jednim dopisom, nego to je proces koji zahtijeva pomno razmišljanje, odnosno dugotrajni proces. Neki uvjeti se moraju ispuniti da bi ovaj dugotrajni proces zaživio, da bi imali konačno i dugotrajno rješenje. To je među ostalim i reforma zdravstva, od koje očekujemo i jačanje primarne zdravstvene zaštite i neke mogućnosti fluktuacije radne snage i u bolničkom sektoru. Međutim, nećemo čekati reformu zdravstva, niti čekamo, kao što je ministar rekao, već dugo vremena provodimo određene postupke, ne bili smanjili liste čekanja. I to možemo podijeliti u kratkoročne i dugoročne mjere i kratkoročne i dugoročne ciljeve. Prvo je detekcija, odnosno utvrđivanje realnog aktualnog stanja ljudskih i tehničkih resursa, ne bi li imali jedan jasan temelj kako krenuti. Drugo, možemo reći da je mogućnost, da je sagledavanje mogućnosti pre naručivanja pretraga u svim ugovornim ustanovama. Nakon toga moramo jasno definirati onkološke, takozvane onkološke uputnice, odnosno način na koji će onkološki bolesnici, a svima jasno zašto smo baš onkološke bolesnike ovdje apostrofirali, već dugo govorimo o mogućoj takozvanoj epidemiji onkološke bolesti nakon ove COVID pandemije, zašto tim bolesnicima i na koji način omogući da sve pretrage jednostavno dobiju onda kad je to potrebno, odnosno maksimalno brzo. Jasno, ne samo onkološki bolesnici, nego čitav niz drugih zdravstvenih stanja zahtijeva promptnu uslugu. Kako s jedne strane imamo definiran broj i zdravstvenih djelatnika koji rade određene pretrage i aparata na kojima se one rade, ali isto tako i definirani indikacije, odnosno broj uputnica, i nije realno očekivati da ćemo moći povećati ili jedno ili drugo, onda moramo racionalno sagledati i kako naći mogućnosti i načine da upravo onim potrebitima dobiju pretragu što ranije i što brže. Jer nije ultrazvuk dojke ili magnetska rezonanca jednaka za dva pacijenta, nekom to može značiti značajnu prekretnicu liječenja, nekom je to redovna pretraga na koju može doći za 6 mjeseci ili godinu dana. Upravo u ovom segmentu očekujemo značajno poboljšanje dosadašnjeg stanja i tu naravno očekujemo značajnu pomoć i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, ali i struke, jer jedino stručnosti, strukovna društva i pojedini segmenti, pojedine specijalizacije mogu odrediti koja su to stanja i klinički kriteriji koji zahtijevaju što kraće dijagnostički terapijski pristup, a koje su to stanja koja mogu imati odloženi pristup. I konačno, nakon ovoga moramo uspostaviti jasan način nadzora i vođenja liste čekanja, ne bi li sve ove stvari pomirili, ne bi li reagirali u datom trenutku i ispravili nedostatke koje uočimo, pa mogu reći da je ovo zadnje već i radimo, a na tragu toga je ovaj današnji razgovor sa ravnateljima bolnica na kojima smo ukazivali i diskutirali o određenim aktualnim anomalijama koje smo primijestili u sustavu naručivanja, isto tako u prijašnjem razgovoru sa ravnateljima KBC Zagreb i KBC Sestre Milosrdnice, gdje već očekujemo, odnosno već smo vidjeli određene pomake na kraju krajeva, i prošle godine smo u razgovoru sa HZZO-om na temelju samo jednog akta oslobodili oko 40.000 novih termina za naručivanje. Ono što svakako ćemo nastaviti, a već i radimo, to je svakodnevna edukacija i liječnika i medicinskih sestara i tehničara, dakle svi oni koji su uključeni u proces naručivanja i liste čekanja, a glede ujednačenog popunjavanja svih potrebnih podataka u zajednički informatički sustav, ne bili mogli sagledati realno stanje liste čekanja i ne bili našim građanima omogućili trenutačan uvid u liste čekanja i mogućnost slobodnog termina u obližnjim ustanovama. Hvala vam. Možete nam vi pojasniti samo što je ova informatizacija recimo ukrila kao kritične točke recimo u vašoj bolnici i Rijeka i što po pitanju, jesu li vam se pacijenti vratili u iste mjere kako su bili prije pandemije u istom broju? Pa, 2021. godina je pandemijska godina u kojoj smo zapravo imali 4 vala, dakle od
zadnjeg dijela drugog vala pa sve do ovog petog vala i na neki način ne možemo negirati da je takva situacija predstavljala jedan od imperativa. Istodobno svjesni potrebe liječenja svih drugih pacijenata, mi smo tokom 21. pokušali na razini ustanove maksimalno podići produktivnost i maksimalno dobrom organizacijom iskoristiti kadrovske i materijalne resurse. Pa smo tako ponosni da smo 21. u KBC-u Rijeka napravili preko 1.600.000 ambulantnih postupaka i posjeta, što je više od 2020. ali i od prepandemijske 2019. To samo govori. I vrlo slična situacija je sa dnevnim bolnicama, odnosno jednodnevnom kirurgijom. Takvo povećanje govori da nismo zaboravili na ne-COVID pacijente i da smo zapravo na razini ustanove pokušali maksimalnom optimizacijom resursa pružiti zdravstvenu zaštitu svim onim koji su potrebni. Ova aktivnost Ministarstva zdravstva, koja sada donosi jedan značajan iskorak, svakako će biti na velikoj pomoći kako bismo kritičkim pristupom prema sebi učinili poboljšanje sustava i zapravo po uzoru, kao što je gospodin ministar rekao, na Rebro i KBC Sestara Milosrdnica primijenili ovo vrijedno iskustvo i ove informatičke i druge organizacijske iskorake koje ministarstvo zapravo na nacionalnoj razini priprema. Smatramo to dodatnom pomoći za nas kao ustanovu, ali svakako u prvom redu na korist naših bolesnika. Bolnice, u našoj bolnici brojke padaju pomalo, taj trend je linearan i stalno smo se zadnja dva tjedna vrtili oko 100-tinjak bolesnika. Tek smo dva dana došli na broj ispod 90. Ako se takav trend nastavi, razmišljamo o dodatnom zatvaranju odjela. Za sad smo zatvorili dva manja odjela. COVID imali smo 8 ukupno. Nadamo se da upravo takvo dobro, takav dobar epidemiološki razvoj vodi u dodatnu reorganizaciju i širenje usluga za ne-COVID bolesnike. Moram reći da je siječanj i veći dio veljače da su bili obilježeni adekvatno velikoj prevalenciji pozitivnih u općoj populaciji sa blagim ili bez kliničkih slika, tako i među djelatnicima, tako da taj period, iako nije bilo puno bolesnika, bilo je puno ispada zdravstvenog osoblja, međutim i to smo sa uspjehom prevladali i taj broj bolovanja, izolacije i samoizolacija već je sada u značajnom padu. Pa evo, ja moram reći da smo sada smanjili te liste čekanja globalno od katarakte preko magnetske rezonance CT-a i da su te sve liste čekanja zapravo čak iznad te kategorije čekanja više su u kategoriji organizacije, dakle unutar 30 dana, maksimalno do 60 dana za CT i magnete. Ono što je vrlo važno da pacijente stratificiramo prema riziku, redovito mjesečno održavamo sastanke sa obiteljskom medicinom u svim organizacijskim strukturama uz prisustvo Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i da zapravo kroz kategoriju A5 uputnica koju forsiramo i s kojom imamo izvrsne iskustva, ona omogućava da nam liječnici obiteljske dostave puno podataka i da nam zapravo daju priloge nalaza o pojedinom bolesniku i onda se temeljem stratifikacije hitnosti optimizira i trajanje samog magneta, tako da u istom vremenu uspijemo obraditi veći broj bolesnika i to je glavni razlog s kojim smo u ovih zadnjih godinu dana uz jednak broj uređaja i djelatnika uspjeli značajno smanjiti listu. Malo šarate, wow. I u kameru, molim vas. Što je s listama, evo, konkretno u Splitskoj bolnici i za magnete, evo, dobro su podatke, vaše bolnice u Splitskoj bolnici više od 400 dana. Zašto dolazi na pojedini pretragama do takvih? Dakle, najprije bih želio zahvaliti ministru na ovom današnjem sastanku. Ovo je odličan sastanak i dobro je da ovako radimo, da analiziramo i da uspoređujemo podatke i osim ostaloga da onda tražimo
uzroke za pojedine ove situacije o kojima smo razgovarali. Ove liste čekanja o kojima ste govorili, one se uveliko razlikuju ovisno o pojedinim indikacijama. Dakle, ponekad se radi o nečemu što se mora hitno napraviti i to se zaista odmah i napravi uvijek, nema nikakve dvojbe, osobito za onkološke bolesnike, a ponekad se radi o tome da se nekog bolesnika, odnosno bolesnicu u ovom slučaju, naruči na neki određeni kontrolni pregled za neki određeni termin. Zbog toga budu ponekad veliki rasponi u tim navedenim listama čekanja, odnosno naručbi. Pa dakle, broj je puno manji u odnosu na prije 3 tjedna. Sad je i dvostruko manje bolesnika i dvostruko ih je manje na respiratoru. Puno je manje opterećenje za bolnicu i mi smo neke odjele već počeli vraćati tamo na Križine gdje inače rade i nadam se da ćemo tako nastaviti. A onda naravno i govoreći o ovim listama čekanja, u ovom vremenu pandemije i velikog broja bolesnika s COVID-om, naravno da ćemo se onda moći i više i bolje tome posvetiti. Hvala lijepo. Možete nam objasniti što je zapravo donio taj informat? Što su promijenili u tom novom informatičkom sustavu? Na koji način se sad konkretno prati stanje? Možda bi bilo bolje da naša informatička služba vam o tome kaže koju riječ više. Ono što je bitno da smo nekoliko različitih sustava koje su funkcionirali u svojim razinama objedinili i sad je moguće vidjeti sve. Plus što je moguće putem centralnog upravljačkog sustava vidjeti koliko koje radilište, odnosno koliko koji liječnik obavi bilo pretraga, bilo zahvata, bilo čega. Osim toga govorili smo i o određenoj stratifikaciji, odnosno indikatorima za upućivanje. Dakle, apsolutno nije jednako ako je neko upućen povodom nekakve onkološke dijagnoze i zahtijeva hitnu obradu. Nije isto ukoliko ga neki njegov liječnik naruči za takozvani kontrolirani pregled ili obradu za 6 mjeseci i godinu dana, kao što to često u neurokirurgiji je. Dakle, mi smo to sve skupa do sada zajednički tumačili, što je potpuno neracionalno. Dobro, da li to znači, ok, odvojili ste kontrolne preglede, pa ste onda dobili realnije stanje ovoga. Međutim, što je sa, ok, onkološki bolesnici, ali što je sa listama čekanja za neke druge bolesti? Da. Pa kada smo krenuli u analizu ove problematike, nismo nametnuli temu onkoloških bolesnika. Krenuli smo od 10 pretraga ili zahvata na koje se najviše čeka u Republici Hrvatskoj. To nam je bio jedan parametar kojeg smo prvo željeli zaokružiti da vidimo kakva je tamo situacija. I niz je tu još detalja, ja ih doista sve ne znam. Od upisivanja vremena i termina koje bolnice moraju dati do niza drugih parametara. Ako želite doista informaciju više, mogu vam je dati naše informatičke službe. Riječ je dakle o jednom kompleksnijem rješenju koje dozvoljava onome ko donosi odluke i onome ko upravlja listama čekanja da ima poluge. Do sad smo načelno govorili i nismo znali uopće o čemu govorimo. Ideja mi je vrlo jasna. Razgraničiti, konačno dijagnosticirati, otkriti koliko je riječ o kadrovsko-materijalnim poteškoćama, koliko je riječ o organizacijskim, koliko je riječ o nekakvim inim problemima da bi naše rješenje. Jer kao što ste vidjeli, rješenje postoji, uvijek postoji. Ono zahtjeva određenu elaboraciju, zahtjeva trud i zahvaljujem se svom državnom tajniku Silju Bašiću koji je kao kliničar prepoznao također ovu problematiku i vodi tu radnu skupinu od jesenas. Dakle, mora se raditi, mora se evaluirati, onda se rješenja mogu naći. Samo za aspekt onkoloških bolesnika, pred nekoliko mjeseci sam sazvao ravnatelje
KBC-ova i najvećih bolnica da mi iskažu da li postoje kakva poteškoća u ostvarivanju prava na zdravstvenu zaštitu za te bolesnike. Jer da smo ustanovili da postoji, okrenuli bi se nekom drugom ko može ponuditi sličnu zdravstvenu uslugu. U konačnici i privatnom zdravstvenom sustavu, jer sam doista mišljenja da trebamo jačati javno zdravstveni sustav, da netko krivo ne shvati. Međutim, ukoliko smo unutar istog detektirali određenu problematiku, pa jasno je da rješenje možemo tražiti i u privatnom zdravstvenom sustavu koji postoji u Republici Hrvatskoj. Ali ono od čega moramo krenuti, da nekakva detaljna analiza osnovnih parametara mora biti učinjena da bi onda mogli upravljati tim poslovnim procesom. A evo, ako želite poslije još na tu temu, kolega može odgovoriti. Može. Pa gledajte, čitavo vrijeme govorim isto i nije sad vrijeme da vam konkretno govorimo o problemima, ali krenimo od toga da smo jesenas počeli sa 10 najpregleda i obrade i zahvata koji čekaju se najduže. Preko godinu dana, pa to je, očito ih vi nabrojate. Možete samo reći, da, da, to je već prije riješeno i to ne predstavlja problem. Naime, ukoliko svi participanti u zdravstvenom sustavu, uključujući primarnu zdravstvenu zaštitu, naprave svoj posao, izbjegava se našim novim informatičkim mogućnostima mogućnost uopće dvostrukog naručivanja. Međutim, ostaje apelirati na sve naše sugrađane koji iz objektivnih razloga, ukoliko ne mogu, znaju da neće doći na određenu pretragu, da to jave u zdravstvenu ustanovu, da onda zdravstvena ustanova može upravo ono što želim da svi skupa aktivno činimo, upravljati listama čekanja. U kojem roku očekujete nekakva rješenja smanjenja? Da. Pa gledajte, ja sam vam već malo prije rekao da me iznenadilo u stvari koliko smo nakon jednog sastanka postigli, jer su se brojevi određeni smanjili i liste čekanja smanjile, ali apsolutno je sigurno, kao što je državni tajnik rekao, da ta problematika, dakle, zahtjeva ipak određeno vrijeme, zahtjeva adekvatnu detekciju, kao što smo rekli, kad uočimo daljnje disfunkcionalnosti tipa manjka opreme, idemo u tom smislu. Kad uočimo manjak kadrova, idemo u smislu odobravanja specijalizacije. I rekao sam danas svojim kolegama, ravnateljima, oni su tu koji su na čelu svojih zdravstvenih ustanova i moraju sagledavati potrebe. Apsolutno, ako ustanove da je potrebno dodato specijalizirati, ne znam, 2-3 radiologa koji će se baviti ili magnetom ili CT-om, ministarstvo nije to koje će to opstruirati, da pa će to potičemo. Dakle, analiza kadrova i svega ostalog je minimum za rješavanje ovako kompleksne problematike. Ako me pitate kada će biti riješeno pitanje listi čekanja, naravno da prognoze nema. Ono što je moj zadatak, iz dana u dan unapređivati isto. Mi ćemo sad sljedeći tjedan imati razgovor sa drugih 5 ili 6 bolnica. Tako dok ne prođemo sve i onda iz početka da evaluiramo ono što smo učinili. Mislim da će se između ostalog poticanjem na transparentnost ovog sustava, dakle da bude svima sve jasno, znatno ubrzat dobivanje termina za određene pretrage. Da. Je, jasno. To su vam vrlo specifične okolnosti koje zahtijevaju specifične rješenja. Vi sami znate, i to komuniciramo od početka ove krize, dakle pred oko 2 godine, da smo imali određeni broj anestezijologa, infektologa, epidemiologa. I za edukaciju tih zdravstvenih djelatnika treba vam 4, 5 ili 6 godina. Dakle, nije bilo moguće u jednom trenutku prepoznati te rastuću potrebu. Ono što smo napravili u okviru vlastitih i EU mehanizama, dodatno educirali i liječnike i sestre za rad u jedinicama intenzivnog liječenja, i to je ono što se moglo ad hoc napraviti u smislu da bi odgovorili na ove velike izazove.
Iskreno se nadam da pandemija polako jenjava i da neće biti nekih novih varijanti koji će nas opet iznenaditi. Iskreno se nadam da ćemo se moći vratiti našem uobičajenom poslu koje između ostalog i zahtjeva adekvatnu percepciju samih ravnatelja na osnovu djelatnosti koje rade, a to je koliko novih djelatnika u kojem segmentu trebaju imati. To je i smisao takozvanog petogodišnjeg plana specijalističkog usavršavanja koji se naravno na godišnjoj razini može revidirati, da li zbog izvanrednih, da li zbog nekih drugih okolnosti, ali dakle riječ je o planiranju kadrova u zdravstvu. O tome je riječ i evo svjedočimo tome da je pred godinu i pol dana po prvi puta u izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti uvedena potreba petogodišnjeg planiranja. Međutim, pri tome ne bježimo od kontrolne uloge Ministarstva zdravstva, jer po tom petogodišnjem planu sve ustanove, kada je riječ o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, tu su županije, iskazuju svoje potrebe. I pri tome ne bi bilo dobro da Ministarstvo odustane, a na tome inzistiram, da ne odustane od svog kontrolnog mehanizma, pa da za svaku zdravstvenu ustanovu dodatno provjeri da li je njihov plan razvoja i projekcije zapošljavanja u skladu s njihovim potrebama. Da se ne desi da zbog nekih internih, recimo, prepucavanja u pojedinoj zdravstvenoj ustanovi neka specijalnost, kao što je bio u jednom slučaju, pa sam to ispravio, na primjer endokrinologija, se ne raspisuje nikakav natječaj u sljedećih 5 godina. To je dakle nepravilno, ministarstvo je to uočilo, ispravilo i to je ta kontrolna uloga Ministarstva zdravstva od koje apsolutno ne bježi. To rade naravno stručne službe na moj poticaj i zahtjev. Još jedno pitanje. Dakle, na ovaj način ste dobili kontrolu nad radom liječnika. Što će to značiti konkretno? Da li će oni koji rade više, kako smo puno puta govorili, biti nagrađeni, odnosno oni koji rade nedovoljno, na neki način? Vi ste potpuno u pravu kada govorite da smo o tome razgovarali, ali samo načelno. Međutim, doista u prijedlogu nove reforme zdravstva imamo određene ideje kako stimulirati ljude, one koji rade nadprosječno, međutim isto tako se svi skupa moramo složiti da mora postojati određeni prosjek do kojeg je vrlo lako doći ako komparirate različite zdravstvene ustanove koje bi ipak liječnici trebali odraditi. I ono što je zanimljivo, evo, dotaknuli smo se i te teme danas na sastanku, jer informatika vam, znate, pokazuje sve, ali ponekad morate i znati iščitavati. Tako smo gledali jednu posebnu kategoriju, ali nemojte ovo shvatiti kao nekakav nadzor, nego čisto kao određeno razmatranje onih liječnika koji su u godini dana napravili manje od 10 određenih postupaka. Nije to bilo ciljeno, nije to bilo, ne znam, traženje nečeg. To je bila jedan naš pokušaj da vidimo kako stojimo. E sad, kad pogledate različite razloge zašto je to tako, neko je mogao otići početkom godine u drugu ustanovu, neko je mogao otići u mirovinu. Znači, postoje moguća objašnjenja za navedeno. E sad, u čemu je stvar? Stvar je da mi pitamo ravnatelja, a da nam ravnatelji onda vele za svaki takav pojedinačan slučaj da li je doista opravdano da je netko napravio manje od 10 pregleda ili zahvata u godini dana zbog specifičnih okolnosti ili nije opravdano. I onda dalje je opet stvar na ravnateljima da takve stvari uoče, da ih ispravljaju. Naše na nivou sustava, njihovo je na nivou ustanove. Drago bi mi bilo da mogu definitivno konstatirati da pandemija jenjava, jer nakon 20 dana neprestanog pada u brojevima, danas imamo porast broja novodetektiranih u odnosu na prije tjedan dana za 4,43%. I dalje imamo 59 naših umrlih sugrađana. Sve su to veliki brojevi koji meni kao ministru zdravstva ne dozvoljavaju da budem opušten. Apsolutno raspravljamo o svim mogućnostima koje uključuju i relaksiranje mjera i drugačiju primjenu COVID potvrda. Međutim, u ovom trenutku još to nije na tapeti s obzirom da brojevi i dalje nisu dobri i dalje imamo svaki dan preko 1000 i nešto ili više novozaraženih, svaki dan imamo nove hospitalizirane, nažalost, svaki dan imamo i nove umrle i u ovom trenutku pribjegavati nekakvim radikalnim mjerama, mislim da ne. I dalje ću vam reći, pri tome uopće se neću referirati
o kojim zemljama u Europi. Mislim da mi smo se od početka trudili baviti se isključivo epidemiologijom, a ne nekim drugim elementima koji također igraju igru kada je riječ o relaksiranju mjera. Naša epidemiološka struka, vjerujem, znati će koji svaki put do sada adekvatno procijeniti kada je to pravo vrijeme za početak relaksiranja mjera, odnosno redefiniranje uloge COVID potvrda, jer i ovo što se čita u novinama da su pojedine zemlje u cijelosti odustale od upotrebe COVID potvrda, onda podredno čitamo da ipak nisu u zdravstvu, socijali i tako dalje. Prema tome možemo govoriti o njihovoj redefiniranoj ulozi. Na hipotetska pitanja doista vam ne mogu odgovoriti, ali načelno da. Naravno, ako brojke počinju padati, ako se epidemiološka situacija koja i dalje nije tako jednostavna, ukoliko se ona u potpunosti smiri, naravno da ćemo krenuti. Pa, ko bi bio najsretniji ako ne mi tu, kad bi to krenulo u tom smjeru? Evo. Sad ću vam odgovoriti prvo kao liječnik, pa onda kao ministar. Dakle, kao liječnik, uvažavajući specifične okolnosti u kojem djelatnici hitne medicinske službe, pri tome mislim i na liječnike i sestre, obavljaju svoju djelatnost, doista mislim da su oni zaslužili beneficirani radni staž, odnosno staž osiguranja sa povećanim trajanjem. To bez dileme i tu nikakvog prijepora nemam. Međutim, drugo je što postoji zakon o tom stažu osiguranja sa povećanim trajanjem koji jasno definira metodologiju izrade istog. Riječ je o tome da bilo poslodavci, a to su županijski zavodi za javno zdravstvo, bilo sindikati moraju posebnom metodologijom ispuniti određene pretpostavke iz toga zakona da bi se određeno radno mjesto proglasilo onim radnim mjestom koji ima staž osiguranja sa povećanim trajanjem, odnosno beneficirani radni staž. Dakle, kada je riječ o djelatnosti, to ne možemo generalizirati, ali se mogu izraditi elaborati za svako pojedino radno mjesto. Ja mislim da je to opravdano i potičem participante moguće, dakle, bilo da je riječ o sindikatima, bilo da je riječ o županijskim zavodima za javno zdravstvo, da pristupe izradu istog. A kada se to izradi, u nadležnosti je Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, da se naravno očituje o opravdanosti tog utemeljenja. Sa moje liječničke strane i ljudske strane, apsolutno ti ljudi bi po meni zahtijevali beneficirani radni staž. Ja vam na to ne gledam tako, kao što ova preskonferencija svjedoči, ne samo ja, nego moj tim, radimo svakodnevno i dalje i tako će biti dok netko drugi nešto ne kaže. Dakle, u ovom trenutku parlamentarna većina mislim da je stabilna, mi i dalje imamo i stranačke sastanke i sastanke sa koalicijskim partnerima i premijer je taj koji će odlučiti o sljedećim koracima. Ja sam vam u ovom trenutku ministar zdravstva, vodim računa o svom resoru, vodit ću ga i dalje dok se nešto drugačije ne desi. Evo. Nije moj da o tome razmišljam u ovom trenutku. Evo, ima li još neko pitanje? Hvala vam, hvala. Neći je mobitel da ne padne. Hvala. Tak, malo da, ovako. Možete malo ovak neko su teme, nema ovako. Znam da su malo bliže.